Hvala vam. Kolegica Tomašić. Hvala lijepa. S obzirom na društvene izazove s kojima se Europa suočava zbog nekontroliranog priljeva doseljenika iz trećih zemalja te sve slabije integracije novih imigracijskih valova u europsko društvo, pozdravljam uvođenje neke vrste sigurnosnog mehanizma u migracijsku politiku Unije. No, iako se mogu složiti s duhom ovakvih mjera, smatram da je najsretnije rješenje da svaka država članica sama provodi svoj vizni režim, jer njega određuje ne samo priznavanje prava određenim potlačenim skupinama iz trećih zemalja na život u slobodi i demokraciji, već i ekonomska razvijenost zemalja članica koja nije na jednakoj razini. Ovim putem molim Komisiju da razmotri posebne povijesne, nacionalne i ekonomske veze koje Republika Hrvatska ima s Bosnom i Hercegovinom te odobri potpisivanje bilateralnog sporazuma o lakšem prelasku granice državljanima BiH koji nemaju hrvatsku putovnicu. Hvala lijepa.